naša nesreća može se podijeliti u samo dvije skupine. Prvo, nesretni smo zato što nešto želimo, a to nemamo, kao što su mladost, novac, voljena osoba. Ili drugo, nesretni smo zato što nešto ne želimo, a to imamo, kao što su starost, bolest, loša navika. Objekt sam po sebi nije ono što nas čini nezadovoljnima i nesretnima, kao što je bolest, na primjer. Kad bi tako bilo, svi bolesni ljudi bili bi nesretni. Pa ipak postoje bolesni koji nisu nesretni. Ono što nas čini nesretnima je naša nemogućnost da promijenimo situaciju koja nas je zatekla. Bolesni smo, a želimo biti zdravi i mi to sami ne možemo promijeniti. Ovo stvara frustracije, a frustracija se razvija u nesreću. I isto se događa kod gubitka voljene osobe ili bilo kojeg drugog uzroka nesreće. Stvaramo osjećaj žudnje za osobom. Stvaramo osjećaj frustracije i frustracija dovodi do depresije, do tuge i do nesreće. Kako prestati biti nesretan? Kako bi bili sretni moramo znati 3 istine. Prva istina je da smo ljudi, da se rodimo plačući i da se svako od nas tijekom svog života osjetiti barem jednom i bol i tugu i gubitak voljene osobe i da ćemo svi ostariti. Druga istina je da se previše vežemo za stvari koje su prolazne. Neke stvari traće duže, neke stvari traće, međutim sve je prolazno. I ne vežemo se samo za materijalne stvari i za osobe. Vežemo se za naša politička, vjerska uvjerenja, za naše poglede na svijet. I zanimljivo je kad je neko novi u društvu koji ima drugačije poglede na svijet, kako se izživciramo i nismo voljni razumjeti ga ili nju. I kad sve ide dobro i kad sve ide onako kako smo zacrtali, onda se vežemo za naš uspjeh i naš ego raste. Međutim, ne ide uvijek onako sve kako smo zacrtali i onda patimo. Treća istina je da se patnje možemo osloboditi i najčešće nju osjećamo kao nekakav kamen na duši, neka težina koju nosimo sa sobom. Kad se oslobodimo patnje, ovaj kamen će se spustiti. Međutim, najteže je prepoznati, identificirati što je taj kamen, što je ta težina koja mene čini nervoznim. Kažu da nas od depresije, tuge, nesreće i patnje može spasiti samo istina. Trebamo shvatiti da svaki život nosi svoj križ i da ćemo svi u svom životu osjetiti tugu. Trebamo shvatiti da naše frustracije dolaze zbog vezivanja za prolazne uvjerenja, osobe ili stvari. I kad naučimo svijet gledati očima koje su skromnije i realnije, naučit ćemo kako izbaciti nezadovoljstvo iz sebe, kako izbaciti tugu iz sebe, kako izbjeći daljnja razočarenja i kako živjeti mirnim životom.